Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas vam želim pokazati kako se radi krompiruša sa gotovim korama, koja je izgledom i okusom jednako, ako ne i bolja, nego ona domaća. Za današnji recept će nam trebati 1,6 kg krompira, treba će nam jedno pakiranje kora 500 g, treba će nam 2 srednja luka, tepsija od 30 cm, a ostatak ćete vidjeti u nastavku. No da počnemo. Što se tiče nadjeva, ja sam krompire već ogulio, luk sam već ogulio i narezao da vam uštedim vrijeme i sada ću vam pokazati kako radim nadjev s kojim ću nadjevati kore. I prije nego što počnem pripremati nadjev, ovdje možete vidjeti krompir koji sam naribao na najkrupniju ribež. Ako ste više tradicionalni tip, možete ga isjeckati na kockice, iako će vam to oduzeti značajno više vremena. I počnemo pripremati nadjev za krompirušu. Najprije ću u posudu dodati oko pola decilitra ulja i ulje ćemo zagrijati. Kada vidimo da je ulje vruće, na njega ću dodati luk. I zatim ćemo luk popržiti svega 3-4 minute do svijetlo žute boje. Znači ne kao inače potpuno popržiti luk da dobije smećkastu boju, nego samo do svijetlo žute boje. I zatim ću dodati krompir. Nakon 3-4 minute što sam pržio luk na najjačem plamenu, vrijeme je da dodam i krompir. I sada ću krompir promiješati da se povežu luk, krompir i ulje. I sada ću ovo dinstati oko 5 minuta, samo da se riješimo viška tekućine iz krompira. Nakon 3-4 minute dinstanja dodat ću sol, na ovu količinu 2 žličice soli, tako, i sol će pomoći krompiru da pusti sav višak tekućine. Nakon 5 minuta dinstanja vrijeme da dodam papar, vi ga stavite po svom ukusu, ja stavim otprilike pola žličice na ovu količinu, no možda vi volite manje papra, stavite manje, neko voli više, znači svako neka po svom ukusu stavi papra koliko misli da treba. Sad ću sve samo promiješati i nadjev je spreman. Prije nego što počnem slagati krompirušu, prvo ću namastiti tepsiju s jedno 3 žlice ulja. Stavit ću je po strani i zatim ću napraviti smjesu od vode, ulja za mastiti kore. Tu smo stavili malo više od pola decilitra ulja i 2 decilitra vode. Evo, imamo smjesu za mastiti kore. Sad ću uzeti jedan pladanj na kojem ću puniti kore, kako ne bi radio nepotreban nered, i krenimo. Za razliku od svih drugih pita koje sam radio, pokazat ću vam jedan trik kako da ide sve još puno brže nego inače. Uzet ću po 2 kore, evo, 2 kore, i njih međusobno neću odvajati i neću ih masiti između. Uzet ću ovako 2 kore i namastit ću samo unutarnju stranu, ovako. Tako. Samo unutarnju stranu ću namastiti i puniti sa nadjevom bilo čime, možete čim god želite, ili sa žlicom, ili sa vilicom, sa čime god želite. I nadjev ćemo stavljati u jedan red, ovako. Ne na sami početak,
2-3 prsta od početka kora. Tako. Evo ovako ćemo slagati nadalje. Tako. Znači vidi se da otprilike ide 3-4 žlice na svaku punjećić oko 3-4 žlice. Sad ću to zamotat ovako. Tako. Kao cigaru. Evo. Tako što se zamotat u tepsi. I sada ću u ovoj tepsi još izvana namastiti, namočiti kore. Tako. Tako. Mogu već napred reći, sad kad bude motao ovaj srednji dio koji se najviše mota, da će pukniti tu sredinu, ali to nema nikakve veze. Evo sad ću vam pokazati. Znači sad ću uzeti tepsiju, stavite ovdje i ovo što sam smotao ću jednostavno složiti u sredinu. Evo ovako. Evo ovako. Ako negdje ovdje pukne, vidite malo je napuklo ovdje, ako negdje pukne nikakve veze nema. Znači dalje je sad sve isto. Sve isti princip. Dok ne budem smotao cijelu pitu. Kad smo gotovi sa motanjem, pita bi trebala izgledati otprilike ovako. Još prije samog pečenja i prije nego što stavimo u zagrejanu pećnicu na 160 stupnjeva, prvo ću je zaliti sa mineralnom vodom. Zalite je sa negdje decilitra i po 2 decilitra mineralne vode. A zatim ću je pokriti sa folijom. Napravit ćemo jedan lagani luk, ovako. Poslije će se ona raširiti sva na sve strane. Ovako, ovako. Ovaj srednji dio ću malo podignuti. Krenemo s pečenjem, stavljamo u pečnicu na 160 stupnjeva 40 minuta. I nakon 40 minuta vrijeme je da skinemo foliju. Pita izgleda savršeno. I sada ću pitu vratiti u pečnicu i još je zapeći nekih 5 do 7 minuta. Joj. Moram je probati još dok je vrela. Sada je najfinija. Ovo je božanstveno. Molim vas, probajte ovaj moj recept. Za krumpirušu možete pogledati da izgleda, evo su se slijepile kore, uparile su se, slijepile, izgleda baš kao domaća. Ako želite, ako volite više sjeckani krumpir, vi ga nasjeckajte na kockice, imat ćete pravu domaću krumpirušu za manje od 20 minuta posla. Hvala svima što ste me gledali. Ako vam se sviđaju moji video recepti, molim vas pretplatite se na moj kanal. Do gledanja i dobar tek!